Ivana Marija Vidović, Dubrovkinja, koncertna pijanistica i evo malo u slobodno vrijeme organizatorica ovog Epidaurus festivala koji evo počinje dobivati sve ljepše i ljepše dimenzije, pa me sad zovu i direktoricom Epidaurus festivala, ali inače moja glavna struka je pijanistica i to od 3. godine od kad znam za sebe. Naravno da rodit se u Dubrovniku je jedan veliki plus, jedna velika dobrobit, sreća, jer pod ovakvim podnebljem sa ovako bogatom poviješću jedne maloga Oraščića, državice koja stoji na sjeni i nikome se ne da, naravno da u nama razvija jedan libertas, jednu snagu, jednu, ajmo reći, tvrdoglavost. Tako da ja sam ponosna što sam iz Dubrovnika, svuđe to govorim, ja čak ne stavim niti Hrvatsko na posterima, nego Dubrovnik. Što je lani je bio jedan poster u Sjedinjenim Američkim Državama od kojega sam se pripala kad sam izišla iz aviona i piše Ivana Marija Vidović pijano Dubrovnik. Onda su mi neki zamjerali u Zagrebu kao ono, pa nisi ti iz Dubrovnika, ti si iz Hrvatske. Ja sam rekla, ja sam iz grada. Glazbenik je kozmopolit i ovo je jedna za njega mala sredina, pogotovo u ovo doba čovječanstva kada je sukob između dobra i zla, ja mislim, moje skromno mišljenje govori dodirnulo kulminaciju. Jednostavno, krađe, korumpiranost, kultura srca, duha je a moram žalostno riječ, ali na nuli. To se trebamo učiti. To je jedan predmet koji bi trebao postojati u školi, pored vjeronauka. Kultura srca, kultura etike, kultura rada, discipline, poštovanja bližnjega. Zašto je bitno toliko nam imati, a ne biti? Krivo se to tumači u praksi, ne samo što mi možemo rijeto se krivo tumači. Mi to praksom krivo tumačimo, znači krivo radimo. Mislim da bi to samo trebalo biti u nama, jedan ponos, imati libertas, ta država Raguza je bila slobodna. I diplomacijom i jednim velikim umom, edukacijom i finoćom je to postizala. A danas je možda došlo vrijeme, ne možda, sasvim sigurno vrijeme da kad neko ima u špagu, baš da se dubrovački izražavam i to stalno činim, da onda je libertas i da je onda nešto, jel? Znači imati i biti, a važnije je biti čeljade, važnije je biti plemeniti, to košta zlata, zlata je vrijedno i ne može se kupiti nijednim soldom. Ja mislim da su upravo Dubrovčani kad su govorili da sloboda duha vrijedi više od ikakvoga zlata na svijetu. Ja mislim da više to, jer su oni to slobodom duha, edukacije, jedne fenomenalne diplomacije, promišljenosti i jednog obrazovanja kvalitetnog, da su s time postizali upravo tu slobodu. To se ne može iz ništa doći preko noći u kočiju, u karoci. A danas u BMW ili Mercedes. Preko noći ne, nikako. Ništa ne ide preko noći, pa ni pijanist. Ure i ure vježbanja, uništene kičme, saobraćajna nesreća, pa 2 godine ne možeš svirat, pa si frustriran, pa se mučiš, pa zaplačeš, pa tražiš utjehe u ovim prekrasnim mirima, pišeš pjesme, činiš čuda i na kraju opet sviraš. I mislim, sve su to stvari koje ništa ne ide preko noći, tako ne i to. I mislim da ovaj grad nam baš nam je pravi primjer. Ali je li ga mi razumijemo? Dosta sam putovala i putujem.
4 kontinenta su za mnom što se tiče koncerata, ne cijela, jer kad rečem Brazil, jedan grad, to je enormno velika država. Ali mislim, našla sam se u sjedištima gdje se moglo govoriti o tome i kad sam vidjela da znaju za Dubrovnik, a možda ne znaju za neki drugi grad u Hrvatskoj, shvatila sam da imaju zašto. I nije slučajno da se recimo u dalekom Brazilu, u nekoj prašumi neko zna što je Dubrovnik i gdje je Dubrovnik. Znaju za Međugorje i Dubrovnik i to me uvijek iznenađuje. Čak i Zagreb nisu znali da Hrvatskoj odgovara kao glavni grad i tako, ali to još sa 17 godina se sjećam u Sjedinjenim Američkim Državama, mislim da je najgora to neznanje što se tiče drugih država. I to me uvijek frapiralo. Ali Dubrovnik zašto? Pa prepoznaju ga i zbog ove naše kvalitete i danas. Ja mislim da i ona kvaliteta koja je postavila kroz povijest, zbog koje mi jesmo Dubrovnik, zbog koje mi jesmo Raguza, ovaj grad od kamena, od mira, od velike vrijednosti. Mislim da je ima i danas. Ne trebamo mi to negirati i samo treba prepoznati. Mislim da treba tu savjest okrenuti prema tome i zaista to znati vrednovati. Opet govorim, samo da se eliminira ovo malo živim zato što zbog interesa. To interes treba isključiti. Nismo mi tu toliko važni, nad Dubrovnikom je Bog, pa mi znamo koliko je Dubrovčanin vjerovao u Svetoga Vlaha, u mirakule koji su se događali. Ja sam zaista sve više i više okrenuta prema tom. I to nije slučajno, te vrijednosti dolaze upravo zbog toga. I mi smo mini prolaznici, ali je lijepo ostaviti lijepi trag i pogotovo biti dio mozaika koji se zove Dubrovnik. To bombardao mi srce kad god se sjetim tega i da zapravo ovdje pripada. Pretenziozno je riječ, Dubrovnik je najljepši hrvatski grad. To je, jer sam Dubrovkinja, pa je strašno teško to riječ, moj grad je najljepši. Ali mislim da je. Zvučala arogantno, zvučala, neka mi zamjere, ali ja mislim da jes, jer zašto toliko Dubrovnik je obožavan, zašto je tako prekrasno zgrađen, zašto ima toliko dugu povijest. Zadar je isto predivan, ja plaćem nad Zadrom na slike kad ih vidim prelijepe, jeli, nad onim orguljama i starim gradom i on zaista jedan hrvatski nukleus pravi. Ali mislim Dubrovnik je biser i bome da ću ja kod Dubrovkinja rije da je najljepši je na svijetu. Samo mi jesmo malo, imamo malo taj jedan grad, ja sam iz grada, što ti je. Ali to je i u redu, jer ja mislim Venecijan, da mu rečeš da je Milano ljepši ili Napolj, ja mislim da bi te izbacio iz grada, bacio bi te u kanale, mislim, ima taj svaki lijepi grad, unikum od grada. To je onaj grad kojega niđe drugo slično ga ne možeš naći, to je sigurno Dubrovnik, Venecija, Beč. Ja sam doživjela tu arogancijicu, Pariz, ajme Parižani, to je. Ali ja mislim s pravom, mislim da imamo pravo na to. I jedino da to bude malo umilno, evo, i da to opravdavamo, da ne budemo frajeri bez pokrića. Evo, to meni je, zašto falice, a ne raditi svoj posao kako treba. I prvi biti lupež iza kantuna, to nije dobro. Znači, pokrijmo to, taj Dubrovnik, i onda arogantno i ponosno recimo, jes, Dubrovnik je najljepši na svijetu. Ja mislim da zaista naš prekrasni grad mora slijediti prekrasne tragove na kojima smo izrasli, na kojima postojimo i svakako se razvijati u tom pravcu kultura, etika srca, kultura srca, poštovanja prema drugima, poštovanja prema svome. To prvo, jer ako mi ne poštujemo svoje, ne možemo ni drugo. Ne možemo nići. Najljepše je naći se neđe daleko, u jednom dalekom u Buenos Airesu i promisliti na svoj grad, ali zaista sa opranom dušom, čistom i mirnim mislima. Da zaista činiš nešto jako dobro za svoje mjesto, odakle si. A ovake ljepote nadaleko nema. I evo, nijesam stara baba,
I ja se još smatram mladom i vrlo i u duši pogotovo, poručujem svim mladim naraštajima da zaista ako nešto žele napraviti u životu kvalitetno raditi i nikad nestati, jer samo to može nas činiti poštenima i da volimo svoj poziv, svoje mjesto na svijetu pod ovakvim prekrasnim suncem i nebom i onda zaista možemo ljubiti što je naše i gdje smo se rodili i riječ s ponosom je ja sam Dubrovkinja, ja dođite vidjeti taj raj na zemlji i zaista opravdati riječi George Bernard Shawa koji je to i rekao još onda.